Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svjetljepote.hr. Uljepšajte svoj svijet. Posjetite www.svijet-ljepote.hr. Posjetili smo i tvrtku Gimet, zastupnika tvrtke Iskra Medical za Hrvatsku, koja je na Danima ljepote primila priznanje za visoku razinu ukupnog nastupa. Na njihovom nas je izložbenom prostoru dočekalo poznato lice. Dvina Meller već se uvjerila u kvalitetu i učinkovitost ovih uređaja, a na sajmu je zaželjela isprobati dva tretmana. Prvi od njih bio je vakumska kavitacija. Riječ je o uređaju novije tehnologije sa kojim se radi kavitacija tijela, a uz ostale aplikatore i tretmani lica. To je inače najnoviji vakumsko kavitacijski uređaj, najprodavaniji uređaj u EU, koji u sebi ima četiri metode koje se rade. Ima vakumsku kavitaciju, dakle unutar vakumske glave imamo kavitacijsku glavu, imamo klasičnu kavitaciju, imamo RDT, vakumske aplikatore za lice i za tijelo, te mikrodermoabraziju. Vakumska kavitacija na trbuhu pokazala se učinkovita kod smanjenja opsega struka i naslaga. Rezultati su i do 50% bolji, a tretman je puno sigurniji i za samoga klijenta. Dobijamo i bolje djelovanje, a dugoročni rezultati su kud i kamo bolji, jer automatski radimo i na vezivnom tkivu, tako da taj cijeli reshaping posao za jednog klijenta je de facto mnogo, mnogo bolji i mnogo bolje i očigledno bolje rezultate daje. Drugi je tretman bila radiofrekvencija, lifting i osvježavanje lica. Dvinini dojmovi. To je inače općenito za zatezanje lica, smanjivanje boga, uklanjanje sitnih nepravilnosti kao što su na primjer prištići. Tako evo, pripremam se lagano za pohod u Afriku. Kod radiofrekvencije lica osjećate onako lagano toplinu, znači dok se prolazi s tim strojem po licu osjećate laganu toplinu i evo nakon toga lice malo više blista nego li prije. Osim liftinga, ovaj je uređaj uz pomoć 120 različitih instaliranih programa u sebi pogodan i za sve oblike nepravilnosti na koži kao što su bore, strije ili ožiljci. Naša radiofrekvencija ima FDA certifikat, tako da se odnedavno prodaje i u Sjedinjenim Američkim Državama. Najviše pokrivamo segment dermokozmetike, gdje imamo zaista fantastične rezultate sa tom C-polarnom radiofrekvencijom koja nam je eto prije godinu dana probila sve nekakve naše planirane proračune prodaje. Važno je napomenuti da zainteresirani klijenti sve potrebne informacije mogu saznati na internet stranici tvrtke ili prisustvom na njihovim besplatnim seminarima. Gimed je tvrtka koja zastupa Iskro Medical već dugi niz godina. Unazad 3 godine postali smo najbolji zastupnici Iskro Medicala u svijetu u svim kategorijama, što po volumenu prodaje, što po edukaciji. Odnedavno smo uveli certifikaciju u Hrvatskoj, tako da svi naši klijenti dobivaju certifikate da su obučeni sa rad sa kavitacijom, radiofrekvencijom, IPL-om i sl. Imamo konstantni backup za naše klijente, 24-satni servis, tako da uslugu koju vam Gimet pružuje zaista sveobuhvatna i s nama nikad niste sami. Doista nije teško shvatiti zbog čega je upravo ova tvrtka nagrađena vrijednim priznanjem na sajmu. Gimed, moj beauty partner.